Svakako da je ovo jedna lijepa priča višenamjenske građevine gdje uz prvenstveno obranu od poplava i potencijal za razvoj turizma i za dolazak i više posjetitelja. Imamo tu snagu, imamo te potencijale, imamo našu vladu koja je spremna i dalje pomagati i davati i sredstva i iz fondova Europske unije i iz državnog proračuna da napravimo sve one projekte koji su potrebni da bi se zaista ovdje moglo živjeti bolje i da se ljudi počinju vraćati u ovaj prostor. Danas smo obišli cijelu našu prelijepu Baranju, udružili se sa brojnim našim stanovnicima i zaista možemo reći da naša Baranja, cijela naša Slavonija, cijela naša županija ide naprijed.